Dobrodošli. Gledate emisiju Pametna energija. Ja sam Dubravka Pešić. Energetska efikasnost je ušteda energije iako se obične sijalice zamijene štedljivim. U Evropi takve sijalice moraju nestati iz upotrebe do 2012. godine. U Crnoj Gori ta direktiva ne važi, ali građani postaju svjesni da tradicionalne sijalice, osim što više griju nego što svijetle, su i ekološki opasne zbog žive koju sadrže. Nakon što je 128 godina gorjela u domovima širom svijeta, tradicionalna sijalica polako postaje prošlost. Izum čuvenog Thomasa Edisona uskoro će građani Evropske unije moći da vide samo u muzeju. Evropska komisija je, da bi smanjila potrošnju struje u zemljama Evropske unije, naložila da počne njihovo izbacivanje. Rok za primjenu je 3 godine. Nakon tog vremena, unutar granica Evropske unije u sijelična grla stavljaće se samo štedne sijelice. Iako se ta obaveza ne odnosi na Crnu Goru, štedne sijelice uveliko se kupuju. Cilj je da se postepeno obične sijelice izbace iz proizvodnje, izbace iz upotrebe i da se pređe na štedne sijelice koliko je god to moguće u svakoj oblasti sijelica. Što se tiče i javne i unutrašnje rasvjete, znači sve sijelice štedne se prilagođavaju tom običnom izgledu što se tiče dimenzija i izgleda, ali se rade na principu tih fluorescentnih, odnosno pražnjenja gasa, gdje dolazi do uštede energije, do 80%. Narod postepeno prelazi na štedne sijelice, mnogo je povećana potražnja za njima. Da bi uštedjeli, morate nešto i uložiti. Zavisno koliko ima vati, cijena jedne štedne sijelice je od 4 do 10 eura. Štedne sijelice jesu skuplje od običnih inkandescentnih sijelica, ali ono što sam već rekla, znači na godišnjem nivou i na uštedi energije, ta cijena gubi svoj značaj, odnosno ta skuplja cijena u odnosu na običnu, jednostavno se izgubi kada se pogleda na tih 80%. Jer obična sijelica, ga dajem primjer, ako troši 100 vati, njenih 80% ide na toploto, svega 20% ide na osvjetljenje. Što nije slučaj sa štednom sijelicom koja daje većinski procenat na osvjetljenje. Znači, grijanje je svedeno na minimum. Osim što troše manje struje, štedne sijelice duže traju. Da bi se građani u to uvjerili, na sajtu Ministarstva ekonomije postavljen je kalkulator za računanje svih parametara. Najveću barijeru, znači nepopularnosti štedljivih sijelica, predstavlja upravo njihova cijena koja je od 10 do 15 puta veća nego cijena običnih sijelica. I upravo se tu pravi najveća greška pri kupovini sijelice, jer ne gledaju se ove prednosti sijelice koje smo već naveli i koje štedljivu sijelicu upravo čine vrlo isplativom. Na sajtu energetske efikasnosti postoji jedan kalkulator zamjene običnih sijelica štedljivim sijelicama. Znači, u označena polja unosi se snaga obične sijelice, snaga odgovarajuće štedljive sijelice, broj sijelica koji želimo zamijeniti, kao i vrijeme rada, znači sijelica u toku dana. I kao rezultat dobijamo, znači, uštedu na godišnjem nivou, znači zamijenjenih sijelica, kako novčanu, tako i uštedu energiji, i dobijamo payback period, to je vrijeme povraćaja uloženih sredstava, znači u kupovinu štedljivih sijelica. Kombinacija korištenja dnevne svjetlosti i štednih sijelica je pun pogodak za uštedu energije. Dnevna svjetlost svakako najkvalitetnija za obavljanje bilo koje djelatnosti i sve više se vodi računa, znači, o iskorištenju dnevne svjetlosti pri projektovanju današnjih objekata, kako u našim domovima, tako i našim radnim mjestima. Evidentna je, znači, ta upotreba vještačkih izvora osvjetljenja. Znači, za te izvore osvjetljenja potrebna je određena energija i tu se odmah postavlja pitanje, znači, efikasnosti tih sistema osvjetljenja. A sistem rasvijete je efikasan iako se sijalice pravilno rasporede u stanu. Tako, na primjer, u špajzovima ili u nekim ostava nepotrebno je koristiti rasvijetu velike snage, na primjer, od 100 vati već se može koristiti rasvjeta manje snage. Isto tako treba voditi računa, znači, o namjeni prostorija, da li je to radna prostorija, da li je to neka boravišna prostorija, dnevna soba. Također treba voditi računa o snagi rasvjete i naravno o boji rasvjete. Snaga rasvjete i boja nije su bili presudni kada je prije više od vijeka Thomas Alva Edison predstavio svijetu funkcionalni sistem vlakna užarenog strujom. Taj izum koji je čovjeku olakšao život danas se oštro kritikuje. Nije im jedina mana što troše više struje, a daju manje svjetlosti, već i što živa koju sadrži obična sijelica predstavlja pravi ekološki problem. Gledali ste emisiju Pametna energije. Doviđenja.